Ne, nisu. Nisu reducirane cijene goriva i u tom smislu to nema veze sa prihodima i rashodima ZET-a, nego ima veze sa globalnim lancima nabave i opskrbe koji su poremećeni što se tiče dijelova za vozni park ZET-a. Znači autobuse, ali isto tako i tramvaje. I u tom smislu tehnička ispravnost vozila jednostavno dovela ZET do toga da je bio prisiljen da se prorijede na nekim linijama, znači broj vožnji, odnosno autobusa ili tramvaja koji na tim linijama prometuju, međutim ni na jednoj liniji to nije više od 5 minuta, znači ako gledamo prorijeđenost. Ako govorimo o autobusnim linijama, to je na manje od 10% autobusnih linija i u tom smislu to je privremeno karaktera, znači to je samo dok se ovi vezano za tehničku ispravnost vozila stvari ne riješe, što čekamo sljedećih nekih mjesec, dva. Pa za sada, znači vidjet ćemo kako će se dalje kretati cijene, šta će napraviti država po tom pitanju što se tiče svih ovih instrumenata koje ima vezano za PDV i poreznu politiku. I onda ćemo isto tako kao i drugi gradski gradovi u Hrvatskoj vidjeti što sa cijenama gradskog javnog prijevoza koje, kao što znate, su jedna od najjeftinijih u cijeloj Hrvatskoj ako govorimo o gradu Zagrebu. Zbog toga što se jako subvencioniraju iz gradskog proračuna. Znači, sad jedan podatak koji mislim da mnogi ne znaju. Prirez u gradu Zagrebu, koji je najveći u Hrvatskoj, svi prihodi koji dolaze iz prireza u proračun grada Zagreba ove godine su oko 800 milijuna kuna. Subvencija ZET-u iz proračuna je 940 milijuna kuna. Znači, veća je subvencija ZET-u iz gradskog proračuna nego ukupni prihodi od prireza u gradu Zagrebu. Tako da to je nešto, to je znači toliko, ajmo reći, grad subvencionira javni prijevoz kako bi te cijene karata bile takve kakve jesu i vidjet ćemo koliko dugo ćemo to moći raditi.